U ovotjednoj emisiji Zagreb u špiglu pogledajte. Bandić poručio Vladi Republike Hrvatske ubrzajte pitanje Imunološkog zavoda. Svečanim programom u Zagrebu obilježen 100. rođendan Večeslava Holjevca. Zagrebački gradonačelnik obećao daljnja i povećana ulaganja u vatrogastvo. Nakon mnogobrojnih sastanaka, osnivanja povjerenstva te dogovorene suradnje za spas Imunološkog zavoda, potpis zajedničkog sporazuma još uvijek se čeka. Prvi čovjek grada nezadovoljan je dinamikom rada, odnosno stopiranjem projekta. Ono što ja mogu reći kao gradonačelnik, da tvrtka koja radi ima tradiciju preko 120 godina, koja je tvrtka od posebnog interesa za ovu zemlju, trebalo bi puno brže i promptnije reagirati. Grad Zagreb želi biti istinski partner, kao što smo u sporazumu kojeg sam potpisao, kojeg još nisam dobio povrat, i poslao resornim ministrima i vladi da to usvoji, da mi možemo ići na skupštinu, želi biti istinski partner. Grad će, kako ističe Bandić, podržati isključivo cjelovito rješenje za Imunološki zavod. Prvo je da grad Zagreb prihvaća samo cjelovito rješenje, a to podrazumijeva financijsku stabilnost poslovanja Imunološkog zavoda i stvaranje uvjeta za uspostavu proizvodnje, posebno podvlači, kako krvnih derivata iz ljudske plazme, tako i virusnih cjepiva, korištenjem matičnih sojeva virusa, te drugih proizvoda koji imaju tržišnu vrijednost i koji bi se uz moderne tehnologije i kvalificirane stručnjake mogli proizvoditi. Povjerenstvo se suglasili o još jednoj važnoj stvari, a to je da je važnost djelatnosti Imunološkog zavoda ne samo u okviru samodostatnosti proizvoda iz ljudske plazme, nego i u pogledu proizvodnja virusnih cjepiva, korištenje matičnih sojeva, specifične imovine Republike Hrvatske. Međutim, naravno, za realizaciju pune proizvodnje potrebno je učiniti više toga. U prvom redu izgraditi nove proizvodne kapacitete, opremiti ih, postići dobivanje proizvodne dozvole, za što je potrebno licenciranje svakog od ovih proizvodnih procesa. Kako bi se adekvatni uvjeti osigurali, potreban je kontinuiran rad i dug vremenski period. Moram reći sljedeće, da nije bitno ili važno kojim oblikom imovine grad Zagreb ulazi u partnerski odnos. Da li participira u zemljištu, zgradi, financijskim sredstvima, bit će to jedno, drugo i treće. Nego i dalje ističemo našu spremnost za partnerstvom kod cjelovitog rješavanja problema Imunološkog zavoda. I rekao sam, i ne trebamo se zanositi s iluzijama, da to možemo napraviti preko noći. Upućen je apel predsjedniku vlade da se nakon završetka godišnjih odmora konačno i potpiše sporazum o rješavanju problema Imunološkog zavoda. Zagreb se proširio preko Save. Izgrađen je Most Slobode, realiziran Zagrebački velesajam. Sve su to projekti za koje je zaslužan Večeslav Holjevac, bivši zagrebački gradonačelnik. Budući da je 22. kolovoz 2017. u znaku stoljeća od njegova rođenja, grad Zagreb, koji mu toliko toga duguje, pripremio je svečani program od polaganja vijenaca na Zagrebačkom Mirogoju sve do svečane akademije. Nije slučajno da Veco dočekuje ovdje ljude kad ulaze u Zagreb, jer on je jedan od najzaslužnijih ljudi koji je prešao Zagreb, Most Slobode, Most Mladosti i sve ono što je napravio za tih 10 godina. Ne znam da li znate da ni dan danas Most Slobode nema građevinsku i uporabnu dozvolu. Zato što je vlast iz Beograda nikad to nije htjela napraviti. Evo, imate jednu off informaciju, kuriozum, da ovaj Most Slobode je jedan od najljepših u gradu Zagrebu, ne samo po svojoj vizuri i konstrukciji, nego i po simbolici, nema ni dan danas uporabnu dozvolu, jer svi papiri su se tada izdavali u Beogradu. Prije tome, ali Veco je bio nesalomljiv, čvrst, i on je to napravio. Ja. I zato mu hvala. Danas je, ja bih rekao, veliki dan. Slavimo 100. obljetnicu, odnosno rođendan jednog od gradonačelnika grada Zagreba, gospodina Večeslava Holjevca. Znamo svi da je bio graditelj i vizionar, da je 56.
Zagrebački velesajam otvorio, prebacio je i proširio grad Zagreb južno, dakle preko Save. Znamo da je Most slobode spojio dva dijela grada Zagreba. Prema tome, vrstan političar, čovjek koji je bio hrabar donijeti odluku, stati za nje i provesti je. I ono što je najbitnije, uvijek je ostao svoj. Svečanoj akademiji prisustvovao je i vršnjak Večeslava Holjevca, koji se i danas rado prisjeća uspomena i prijateljstva s ovim izuzetnim gradonačelnikom. Duhom svojom svješću, svojom ljubavlju za čovjeka, svojim osjećajem pravde i pravednosti, svojim načinom razmišljanja da je i život žrtvovati za takav, za spas čovjeka, da nije previše. Osim što je Holjevac bio izvrstan na političkom polju, krasile su ga i brojne vrline. Vedar, veseo, volio je prirodu, volio je izlete, a iznad svega imao je veliku radnu energiju. Zapaljene svijeće i položeni vijenci, osim njegova posljednjeg počivališta na Zagrebačkom Mirogoju, krase i njegov spomenik na istoimenoj aveniji, koji simbolično gleda preko Save u onom smjeru u kojem je i širio Novi Zagreb. Turska kupelj, wellness vrt, finska sauna ili pak anticelulitne masaže. Dio je to iz pregršta usluga koje građani imaju priliku koristiti u novo otvorenom wellness centru bazenskog kompleksa Svetice. Iz bogate podode iz našeg sadržaja izdvojila bi nekoliko masaža koje ćemo provoditi. Radi se o opuštajućim masažama, znači relaksirajućoj masaži, sportskoj, anticelulitnoj, znači imamo tu cijelu abecedu masaža, sada ne nabrajam sve, krenut ću dalje. Izdvajam hidromasažni bazen koji također ima 4 vrste masažnih mlaznica gdje se možete masirati u ležećem ili sjedećem položaju. Što se tiče samih sauna, imamo 3 vrste sauna. Radi se o turskoj, parnoj i bio. Opće je poznato da se nakon sauniranja potrebno rashladiti, pa osim samih tuševa raspolažemo i sa hladnim malim bazenom. Posebna atrakcija građanima zasigurno će biti wellness vrt. To je ljetno-zimska priča. Zimska, znači, služi za rashlađivanje između tretmana sauniranja, dok ljetna priča služi kao oaza mira. Kad sam već na oazi mira, imamo i sobu za odmor, relax room, gdje će vas uvijek dočekati svježe sezonsko voće, ugodna glazba i čajevi za detoksikaciju. Još moram napomenuti da od sveg sadržaja imamo i suvremen moderni ležeći solari, pa ako želite dalje održavati preplanuli ten, da pače. U samo opremanje wellness centra uloženo je oko 180.000 kuna. Bazenski kompleks je sam po sebi atraktivan kao cijeli naš maksimum. I ovaj sad oaza će u stvari dopuniti cijelu tu priču. U samo opremanje bazena, wellnessa utrošili smo negdje oko 180.000 kuna i puno rada naših djelatnika. Što se tiče cijena, njih smo postavili na neku umjerenu razinu, tako da vjerujem da će biti dostupan najširoj populacije koja želi koristiti te usluge. Tako će studenti, umirovljenici i osobe s invaliditetom imati popust na saunu. Umjesto 60 sat vremena platit će 45 kuna. Cijena sportske te aroma masaže u trajanju od jednog sata iznosi 180 kuna. Za romantične pakete vikendom parovi će izdvojiti oko 500 kuna, a to su i brojni paketi usluga. Radno vrijeme wellnessa je od 8 do 22, vikendom od 10 do 23 sata. Održana je druga sjednica Odbora za statut, poslovnik i propise na kojoj se raspravljalo o raspoređivanju sredstava za redovito političko financiranje političkih stranaka i gradskih zastupnica i zastupnika izabranih u 2017. godini. Financijska sredstva osigurana su od proračuna grada Zagreba. Sredstvo za redovito godišnje financiranje političkih stranaka i gradskih zastupnica i zastupnika izabranih s liste grupe birača u 2017. osigurana su u proračunu grada Zagreba za 2017. u iznosu od 2 milijuna 700 tisuća kuna.
Za razdoblje od 1. siječnja do 19. travnja 2017. prema odluci o raspoređivanju sredstava za redovito financiranje političkim strankama i gradskim zastupnicima izabranim s liste grupe birača u prošlom sazivu Gradske skupštine raspoređeno je doznačeno ukupno 815.945,79 kuna. Do kraja 2017. godine preostalo je za rasporediti i doznačiti sredstva u iznosu od 1.884.054,21 kunu. Iz Gradske skupštine ističu da je ovaj nacrt prijedloga odluke pripremljen u skladu sa odredbama Zakonom o financiranju političkih aktivnosti, izborne promidžbe i prema raspoloživim sredstvima. Nakon osvojene zlatne medalje na svjetskom prvenstvu u Londonu, planovi i ambicije za sjajnu Sandru Perković ne prestaju. Nakon odličnog nastupa u Birminghamu, gdje je pomela konkurenciju, Sandra se priprema za najdraži atletski miting, Hanžekovićev memorial. Dva dana pred finale Dijamantne lige biti će moj domaći Hanžek. To je natjecanje na koje sam ja uvijek ponosan što grad Zagreb ima takvu manifestaciju gdje dođu brojne atletske i svjetske zvijezde i jednostavno uživaju i boraviti na ovom stadionu, ispunjava ih i mi kao domaćini smo jako dobri domaćini. A što sam ja ostavila ove godine na Hanžiku, dođite 29.8. hoćemo vidjeti. Prije dvije godine njezin disk letio je 69,88 metara, a obzirom na nekoliko posljednjih nastupa i prosjek bacanja, rekord bi mogao biti i srušen. Pa ja sam prvi put nastupao 2006. godine, sad je teško spomenuti baš koji je Hanžek najdraži, ali najzanimljiviji je bio Hanžek kada sam bacala na granicu 70 metara, kada sam bacala taj rekord mitinga. Ja mislim, ne želim ništa najavljivati, ali ako bude lijepo vrijeme i odlična atmosfera, u što ne sumnjam da će biti, moglo bi se pomaknuti te granice. Konkurencija će i ove godine biti žestoka. Nisu mi otkrili sve, ali koliko sam čula iz priče sa drugim djevojkama, dolaze sve žele basti na Hanžeku. To im je idealna prilika da se ne opuste pred samo finale Dijamantne lige. Ja sam za tu varijantu da svi dođemo basti na Hanžek pa da svi skupa odemo na finale pa da vidimo ko je jači. Hanžek će i ove godine imati humanitarni karakter. Treću godinu za redom Hrvatski Caritas u sklopu programa za 1000 radosti prikupljat će pomoć za najsiromašnije obitelji u Hrvatskoj. Podsjetimo kako će 67. Hanžekovićev memorial biti održan 29. kolovoza na Zagrebačkom stadionu Mladost, a prethodit će mu memorial Ivana Ivančića na popularnim fontanama. Održana je treća sjednica Odbora za zdravstvo na kojem se raspravljala o provedbi mjera i aktivnosti za 2016. i Zagrebačke strategije izjednačavanja mogućnosti za osobe s invaliditetom u razdoblju od 2016. do 2020. te od prijedlogu godišnjeg izvještaja o izvršenju proračuna grada Zagreba za 2016. godinu. Raspravljalo se o osobama s invaliditetom koje trebaju imati kardiološke preglede, jer od srca najviše obole upravo oni, a plan je potaknuti žene s invaliditetom da naprave mamografski pregled zbog sigurnosti vlastitog zdravlja. Znamo svi da su kardiovaskularne bolesti kod svih građana, a pogotovo kod osoba s invaliditetom, veliki uzrok smrtnosti. Ove godine ćemo vjerojatno do kraja godine još uspjeti prema programu što smo planirali napraviti i mamografske preglede žena s invaliditetom, jer one ipak zahtijevaju određenu drugačiju organizaciju. Prošle godine su bili pregledi muških osoba s invaliditetom, pregledi za bolesti prostate. Istaknut je program promicanja zdravlja kojeg donosi Gradska skupština grada Zagreba. Što se tiče programa promicanja zdravlja, to je program kojeg donosi Gradska skupština grada Zagreba u 12. mjesecu svake godine uz proračun. Što znači da su ciljevi financiranja prošli sve matične odbore, prošli su gradsku skupštinu. Ciljevi financiranja su odabrani na prijedlog Gradskog ureda za zdravstvo, ali se oni revidiraju sukladno smjernicama i matičnih odbora. Ciljevi financiranja za 2016. godinu, znači imali smo prioritete, a to su udruge koje provode promociju zdravlja, udruge koje provode rano otkrivanje i prevenciju bolesti i udruge koje provode programe rehabilitacije i resocijalizacije korisnika. Iz Gradske skupštine su jasno istaknuli ciljeve financiranja programa promicanja zdravlja, te su navedene točke s dnevnog reda prihvaćene.
Noinarka, udruga je koja pomaže životinjama koje su teško ranjene i ostavljene. Najviše se životinje napuštaju za vrijeme ljeta, kada kreću godišnji odmori. Tragedija je za sve zaštitarske udruge, za skloništa i sve ostalo. Ljudi su zaista bešćutni, ja bih rekla, gledajte. Ako imaš životinju, onda ju nekome daj, postoja onaj sistem prije da ti čuvaš meni, pa ja poslije čuvam retro tebi. Pa onda ima masu hotela, ima familije koja bi mogla čuvati, međutim ljudi eto, naprosto napuštaju životinje, to je nedopustivo. Azil ima između 60 do 68 napuštenih pasa, te tri mačke. Životinje su dobro zbrinute i cijepljene, te su spremne postati novi članovi obitelji. Svi koji žele mogu posjetiti Noinu Arku i pronaći psa ili mačku za sebe, ili financijski pomoći. Dapače, mi imamo našu web stranicu, imamo našu face stranicu. Naši svi telefoni su otvoreni od maltene 0 do 24 sata. Velika pomoć nam je zapravo od građana, dakle od njihovih donacija, da li u financijskom smislu ili u hrani, materijalima. Isto tako, imamo sponzorirane životinje, znači svaka životinja građanin se odabere i onda ju pomaže. 50 kuna je mjesečno, najmanje 3 mjeseca, to znači 150 kuna u startu. To je dovoljno za jedno cijepljenje protiv bjesnoće koje je zapravo mora se napraviti, znači zakonom je obavezno. A isto tako, najveća pomoć nam je zapravo usvajanje, odnosno udomljavanje. Jer čim jedan ode, na njegovo mjesto dođe drugi. Svaka životinja u startu košta oko 1000 kuna, vjerujte. Znači, čipiranje je obavezno, cijepljenje je obavezno, treba se cijepiti dva puta zarazne bolesti, znači sterilizirati, kastrirati mužjake, ženke, a to sve mi odradimo i kad udomimo životinju. Udruzi je pomoć dobrodošla, stoga ako volite životinje, pomozite im. Posjetite njihovu web stranicu te saznajte kako možete volontirati, novčano pomoći ili pak ono najvažnije, udomiti jednog od ovih lijepih pasa kojim nedostaje ljubavi i pažnje. Iako više nema otvorenog plamena na požarištima Šibensko-kninske županije, iza vatrogasaca iz cijele Hrvatske, pa tako i Zagreba, duge su opasne i neprospavane noći. Hrabri hrvatski heroji ulažu posljednje atome snage u obranu kistanskih kuća. Imamo više tih dislokacija, ova je redovna dislokacija sa 6 ljudi je u Splitu, oni su danas desantirani na Biokovo. I ovdje je ova dislokacija u Šibensko-kninskoj županiji, 20 ljudi, 6 vozila, već 5-6 dana. Inače, ovo je već četvrta izvanredna dislokacija. Ne pamtimo godinu kad je bilo tako puno pomoći potrebno jugu Hrvatske. I da, moram priznati da se nekako u zadnje vrijeme situacija mijenja, da se osjeća taj neki zajednički duh sjevera i juga. U ovom dijelu kuće obranili smo jedno 30-40 kuća. Bilo je stvarno zahtjevno, dečki su dali sve od sebe. Znači, u suradnji sa vatrogasnom zajednicom grada Zagreba, javna vatrogasna postrojba, sa dislokacijom ovih vozila, to je snaga jedna koja je obranila ova sela. Znači, od lijeve strane promjene pa skroz do njenog vrha. Jel vam se srce slama kad vidite ovako izgoreno to sve? Pa sada smo razgovarali sa domaćim ljudima koji ovdje imaju i domaće životinje, ove divlje životinje koje su tu. Oni su, kažu, mi smo emotivno vezani. Mi čak nismo, mi smo iz grada Zagreba, mi nismo emotivno vezani uz to, ali međutim kad vidite ovakve prizore ovog zgarišta, ovog zelenila kojeg nema više, svakom je teško. Kakva je to predanost poslu? Svjesno izlaganje opasnostima i veliko srce dokazuje Dario, vatrogasac koji je prekinuo godišnji odmor i otišao u Dalmaciju pomoći kolegama. Godišnji je bio, već mi je planirano, bilo i more s curom. I na kraju je došao poziv i otišao sam jednostavno. To je takav poziv i morao sam to odraditi. I sad sam tu već 5. dan s dečkima. Sad se smirilo, bilo je gadnih situacije, ali kad smo svi skupa iz Zagreba, sve lakše. Kad gasite požar i ta vatra je pred vama, šta vam se vrti u glavi? A gle, ne vrti se baš puno, jer je toliki adrenalin da ne razmišljate baš puno, nego samo slušate naredbe, slušate kolegu do sebe i odradite posao kako treba. I nada se da će biti sve u redu. Ali opet ponavljam, ako je dobra ekipa, sve se može, sve je lakše. Neki od vatrogasaca ujedno su i studenti koje ni pripremanje za polaganje ispita nije spriječilo da se zapute u vatrom zahvaćena područja. A motivacija. Bio sam u Splitu, bio sam u Kistanju prije 2 tjedna i sad ponovo se vraćamo ovdje.
motivacija je pomoć nekome spasiti nekome kuću. Ja to gledam tako da, na primjer, gori moja kuća i da je to moje, da mi neko pomaže pomoć spasiti tu kuću, ne znam, dobrovoljno, bez plaća i bez ičega. To je glavna motivacija, da se nekom spasi kuća. Spavate tu na ležaljkama na otvorenom? Spavamo po kamionima, na ležaljka na otvorenom, pored groblja. Ako nas se zadesi smjena da imamo noć, onda se spustimo do Drniša u sportsku dvoranu, ali to je jedno se desilo, to je... ne mogu domaći baš sami, nemaju toliko snage da bi to mogli sami držati. Bez ovolike količine vode i tehnike koje smo mi dobili za Zagreb. Pomoć je pristizala sa svih strana, na čemu su mještani iznimno zahvalni. Upravo koristim prigodu da se zahvalim svim vatrogasnim postrojbama koje su došle u pomoć Hrvatskoj vojsci, koja kopnene i zračne snage ustupljena za ovu veliki požar. Negdje oko 2400 hektara je obuhvaćeno ovom požar. Mi smo za područje grada Drniša proglasili požar velike opasnosti. Znači za područje grada Drniša. Hoće li biti proglašena elementarna nepogoda? Ima uvjeta za to? Vaš župan je sazvao načelnika stožera za područje županije i dao je prijedlog jedinicama lokalne samouprave da na području županije unutar svojih tijela donesu odluke, a on će sukladno tim odlukama postupiti za županiju Šibensko-kninsku. Iznemogle i hrabre zagrebačke vatrogasce posjetio je prvi čovjek grada, obećavši financijsku pomoć, odnosno više od 58 milijuna kuna koliko se na godišnjoj razini dodjeljuje vatrogastvu. Javna vatrogasna postrojba grada Zagreba i dobrovoljni vatrogasci su najbolje organizirana vatrogasna postrojba u Republici Hrvatskoj. I mi nismo sretni zbog toga što se dogodilo ovdje i u cijeloj Dalmaciji, ali smo sretni da možemo ljudima u nevolji priskočiti. I tako će biti i u budući. Dok se ja gradonačelnik, stavit ćemo sve raspoložive snage da pomognemo, Dalmaciji. Mjesec, 40 dana je naš vozilo vatrogasno sa dva naša vatrogasca u Podgori. Imamo najavu da na Biokovi se sutra nešto moglo dogoditi. Posjećemo ekipu i tamo. Znači, posjećemo naliko ekipa da ne ugrozimo eventualno, ne daj Bog, nešto da se dogodi u gradu Zagrebu. Sve ostale snage će biti raspoređene tamo gdje treba. Zagrebačkim vatrogascima u zahvalu i lijepe riječi obećana je i dodatna dnevnica za svaki dan koji provedu dislocirani i u opasnostima od vatrene pošasti. Za zagrebačke prometnice ljeti nema odmora. Radi se punom parom već od ranih jutarnjih sati, kako bi se obnovile prometnice prije samog početka nove školske godine. Radovi na prometnicama radit će se vikendom kako ne bi ostali u zaostatku. Treba sve popeglati i napraviti u gradu. I da bi to napravili dan, dva prije, a ne izgubili na kvaliteti, radit će se i subotom i nedjeljom do 3. rujna. Radit će se subotu i nedjelju u dvije smjene i radit će se na Maksimirskoj u dvije smjene do kraja 19.9. jedino će ona ostati nezavršena. Gradonačelnik se ispričao građanima zbog radova koji su u tijeku. Ja se ispričavam građanima, mi smo morali ovo započeti i da bi mogli to završiti dok djeca ne pođu u školu. Jer ja se bojim pomisliti da to ne završimo. Ne daj Bog da krenu klinci 4. ujutro, a da nije nešto gotovo. Kako je i najavljeno, prometnice bi trebale biti gotove do 4. rujna, osim u Maksimirskoj gdje će se radovi produžiti do 19. rujna. Čelni ljudi grada za to vrijeme mole građane za strpljenje dok radovi ne budu gotovi.